Evo polako ulazimo u završnu kampanju, u zadnji tjedan ove kampanje. Iza ogranka mosta ovdje u Matuljima je već 2 mjeseca predanog i velikog rada. Zadnjih tjedana obilazili smo područja i naselja na području naše općine, razgovarali smo s ljudima, slušali, upijali njihove prijedloge, komentare, kritike, ali isto tako i predstavljali točke našeg programa. Želim se ovdje osvrniti na jednu točku kad nam se dogodilo to da smo od nadležnog izbornog općinskog povjerenstva dobili poziv i saznali da je na našu kandidaturu za vijeće općine Matulji kao i na kandidaturu za zamjenika načelnika općine pristigla pritužba. Ta pritužba je naravno neutemeljena i u vrlo kratkom roku je i odbačena. Također, evo, moram ovdje napomenuti i da se našega kandidata za načelnika prozivalo da je premlad, da je neiskusan, da je još zelen. No, ja bih rekao da je tu jedna naša prednost u svemu tome, jer smo mi, dakle, čisti, imamo čistu prošlost, neukaljanu prošlost, čista srca, poštene ciljeve. Kandidirali smo se, dakle, da donesemo promjene u ovoj općini. Želimo mijenjati neke stvari i realno mi smo jedini ti koji stvarno donosimo promjene. Nećemo dodvoravati, nego da ćemo se bespoštedno boriti za prosperitet ove općine i svih njezinih stanovnika. I za kraj samo želim još pozvati naše sumještane. Dragi sumještani, 16. svibnja izađite na izbore. Birajte prema svoje savjesti, ali izađite. Nemoj dozvoliti da takozvana tiha većina bude opet pretiha, pa da nam izvršnu vlast izabire nešto manje od 38% izlaznosti birača. Sad je vrijeme da se probudimo, sad je vrijeme da se izborimo, sad je vrijeme za mladost i promjene. Hvala. Izuzetna nam je čast biti ovdje u ime cijelog mosta, u ime vodstva mosta, kao potpredsjednik mosta, dati podršku našoj podružnici ovdje u Matuljima koja ide na lokalne izbore. I ove informacije koje sam i ja saznao o tome da se na njihovu listu, da su se podnosili prigovori, pokazuje samo da se određene interesne skupine boje jedne nove energije, pozitivne energije ovdje u Matuljima. Svim ljudima ovdje poručujem da se nemaju čega bojati. I ne znam zašto se drugi boje mladosti. Dakle, mladost je potencijal promjena, mladost je izvor i vrelo novih ideja, nove pozitive. Ja sam uvjeren da će ovi ljudi tu to i donijeti. Podržavam našeg Nevija, evo, koji je odgovoran, nije mogao biti ovdje danas s nama, ali ima moju punu podršku i uvjeren sam u odlične rezultate i ovdje u Matuljima i u Primorsko-goranskoj županiji.